Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Već glasnik dana krilati, oblizom svjetlu popjeva, a Isus duša budilac, svoj puk na život poziva. Iz zloga kliče ustajte, u koji tromost ruši vas, i trijezan čisti pravedan, da svatko bdi, ja dolazim. Ozazivajmo Isusa, sa plačem prošnjom pokorom. Tko žarkog Bogu vapije, taj čist je srcem ne spava. Ti Kriste od nas tjeraj san, ti noćne tmine rasiplji, ti krši staru grehotu i novo svjetlo u nas li. Sva slava Otcu vječnomu, jedinomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim i sad i vječnost čitavu. Amen. Pošalji svjetlo svoju i vjernost. Dosudi mi pravo Bože i povedi parbu moju protiv čeljadi bezbožne. Izbavi me od čovjeka prijevarna i opaka, jer ti si Bože zaklon moj. Zašto me odbacuješ? Zašto obilazim žalostan, pritisnut dušmanima? Pošli svjetlo svoju i vjernost, nek me vode, nek me dovedu na tvoju svetu goru, u šatore tvoje, i pristupit ću Božem žrtveniku, Bogu, radosti svojoj. Citrom ću slaviti tebe, Bože, o Bože moj. Što si mi dušo klonula i što jecaš u meni? U Boga se uzdaj, jer opet ću ga slaviti. Spasenje svoje Boga svog. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Pošalji svjetlo svoju i vjernost. Spasavaj nas, Gospodine, u sve dane života našega. Govorio sam, u polovici dana svojih ja moram otići. Na vratima podzemlja mjesto mi je dano, za ostatak mojih ljeta. Govorio sam, vidjet više neću Gospodina na zemlji živih. Vidjet više neću nikoga od stanovnika ovog svijeta. Stan je moj razvrgnut, bačen daleko, kao šator pastirski. Poput kalca moj si život namotao, da bi me otkinuo od osnove. Od jutra do noći skončat ćeš me, vičem sve do jutra. Kao što lava mrska kosti moje, od jutra do noći skončat ćeš me. Poput laste ja pijučem, zapomažen kao golubica. Uzgor mi se okreću oči. Zauzmi se, jamči za me. Ti si spasio dušu moju od jame uništenja. Za leđa si bacio sve moje grijehe. Jer podzemlje ne slavite, ne hvalite smrt. Oni koji padnu u rupu, u tvoju se vjernost više ne uzdaju. Živi, živi, jedino on te slavi kao ja danas. Otac naučava sinovima tvoju vjernost. U pomoć mi, Gospodine, priteci. I mi ćemo pjevati uz harfe sve dane svojega života pred hramom Gospodnjim. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Spasavaj nas, Gospodine, u sve dane života našega. Bože, tebi dolikuje hvalospjev na Sionu, tebi se ispunja zavjet, ti molitve uslišuješ. Svaka put dolazi k tebi, pod teretom griha. Naši nas prijestupi taru, ti ih pomiruješ. Blažen kog izabra i k sebi približi, on boravi u dvorima tvojim. Daj da se nasjetimo dobrima doma tvoga i svetošću tvoga hrama. Čudesno nas uslišuješ u pravednosti svojoj, o Bože spasenje naše, nado svih krajeva svijeta i mora dalekih. Učvršćuješ bregove jakošću svojom, silom opasan. Krotiš huku mora, huku valova i buku naroda. Oni što žive na kraj svijeta, boje se znamenja tvojih. Dveri jutra i večeri radošću napunjaš. Ti pohodi zemlju i ti je natopi, obogati nju veoma. Božja se rijeka vodom napuni, ti pripravi ljudima žito. Ovako pripremi zemlju, brazde joj natopi,
Gruda joj poravna, kišom je omekša, usjev joj blagoslovi. Ti okruni godinu dobrotom svojom, plodnost niče za stopama tvojim. Pustinski pašnjaci kaplju od obilja, brežuljci se pašu radošću, livade se kite stadima, doline se pokrivaju žitom, svagdje klicanje, pjesma. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Bože, tebi dolikuje hvalospje na Sionu. Kratko čitanje iz prve poslanice Solunjanima. Ali vi, braćo, niste u tami, da bi vas dan mogao zaskočit kao kradljivac, ta svi ste vi sinovi svjetlosti, sinovi dana. Nismo doista od noći ni od tame. Gospodine, glas mi poslušaj, u tvoje se riječi uzdam. Gospodine, glas mi poslušaj, u tvoje se riječi uzdam. Pretječem zoru i molim za pomoć, u tvoje se riječi uzdam. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Gospodine, glas mi poslušaj, u tvoje se riječi uzdam. Izbavi nas, Gospodine, iz ruku svi koji nas mrze. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Izbavi nas, Gospodine, iz ruku svi koji nas mrze. Krist je svojim uskrsnućem svijet prosvjetlio, njemu spasitelju svome kličimo i s poniznom molitvom se utecimo. Čuvaj nas, Gospodine, na putu svome. Jutarnjom molitvom, Gospodine Isuse, spominjemo se tvog uskrsnuća. Nek nada u slavu tvoju prosvjetljuje naš dan. Čuvaj nas, Gospodine, na putu svome. Primi, Gospodine, naše želje i učvrsti nam odluke koje ti prikazujemo kao prvine ovog dana. Čuvaj nas, Gospodine, na putu svome. Daj nam danas napredovati u tvojoj ljubavi. Nek sve bude na dobro nama i braći ljudima koje ćemo danas susretati. Čuvaj nas, Gospodine, na putu svome. Daj, Gospodine, da pred svim ljudima dajemo svjedočanstvo života, te vide naša dobra djela i proslave Oca Nebeskoga. Čuvaj nas, Gospodine, na putu svome. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, svjetlo pravo, ti sve ljude prosvjetljuješ i vodiš ih k spasenju. Daj nam, molimo te, snage da ti pripravimo put mira i pravde, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljemo Gospodina. Bogu hvala.